Što bi bilo kada bi usjevi na koje se najviše oslanjate bili zapravo najkrhkiji koje ste mogli uzgajati? Većina vrtova djeluje produktivno dok se ne pojave problemi. Suša udara, cijene rastu, lanci opskrbe se blokiraju i odjednom rajčice i salata više ne djeluju tako sigurno. Postoje međutim biljke koje ne paničare kada se uvjeti sruše. Usjevi koji vas hrane tiho, godinu za godinom, bez da traže previše zauzvrat. Neki pohranjuju hranu pod zemljom, drugi ponovno rastu bez obzira na to koliko ih često berete, a neki su toliko zanemareni da ih ljudi čupaju vjerujući da su korov. Danas ne govorimo o modernom povrću, govorimo o 8 usjeva stvorenih za preživljavanje i jedan od njih vjerojatno već raste pored vas. Počnimo s biljkom pored koje većina ljudi prođe bez razumijevanja njezine vrijednosti. Čičoka, poznata i kao divlji krumpir ili jeruzalemska artičoka, nije artičoka i nema nikakve veze s Jeruzalemom. Ova zabuna držala ju je podalje od stolova ljudi generacijama, ali pod zemljom ova biljka tiho rješava jedan od najvećih problema preživljavanja, skladištenje hrane. Čičoka proizvodi kvrgave gomolje, slične korijenu đumbira, a jednom posađena vraća se svake godine bez traženja dopuštenja, gnojiva ili posebne pažnje. Ne berete ih sve odjednom. Ostavljamo ih u tlu gdje ostaju svježi tijekom zime, zaštićeni od mraza, nestanka struje i problema sa skladištenjem. Iznad tla biljka raste visoko, često dosežući 1,8 do 2,5 metara, sa žutim cvjetovima sličnim malim suncokretima. Ispod zemlje nalazi se prava vrijednost. Samo jedna mala sadnja može se pretvoriti u desetke gomolja u jednoj sezoni. Loše tlo je ne zaustavlja. Neredovito zalijevanje je ne usporava. Većina štetočina je potpuno ignorira. Kada drugi usjevi propadnu, ova nastavlja proizvoditi. Druga kultura na popisu čini nešto što nijedno moderno povrće logično ne bi trebalo moći. Višegodišnji hodajući luk, poznat i kao egipatski luk ili zračni luk, ne ponaša se kao obični luk. Ne oslanja se na sjeme, ne traži da bude ponovno posađen svake godine. Umjesto toga seli se sam, šireći svoj teritorij sezonu za sezonom. Evo kako funkcionira. Umjesto proizvodnje cvijeća, stabljika na vrhu tvori skupinu malih lukovica luka. Kako ove lukovice rastu, njihova težina savija stabljiku dok ne dotakne tlo. Kada dotakne zemlju, lukovice puštaju korijenje i počinju rasti kao nove biljke. S vremenom, parcela luka polako hoda kroz vrt. To nije trik, to je ugrađeni mehanizam preživljavanja. Svaki dio biljke je jestiv. Zeleni listovi koriste se kao mladi luk. Podzemne lukovice imaju intenzivniji okus od običnog luka i dobro se čuvaju. Lukovice na stabljici mogu se kuhati, kiseliti ili ponovno posaditi kako biste proširili usjev. Ovaj luk preživljava nemar, slabo tlo, hladne zime i rijetko zalijevanje. Rano u proljeće, kada je većina vrtova još prazna, višegodišnji luk već raste. U teškim vremenima okus znači više nego što ljudi shvaćaju. Luk nije samo aroma, on je očuvanje, prehrana i moral. Imati usjev koji nudi okus luka gotovo cijelu godinu, bez ponovne sadnje, pruža vam stabilnost kada sustavi zakažu. Ovo nije vrtlarenje iz udobnosti, to je dugoročna prehrambena logika koja radi u vašu korist. Sljedeći izvor hrane raste u tlu. Ne natječe se za prostor u vrtu i proizvodi proteine brže od gotovo bilo čega drugog s ovog popisa. Gljive bukovače pretvaraju otpad u hranu s nevjerojatnom učinkovitošću. Iako mnogi vjeruju da su gljive komplicirane, ova vrsta gljiva potpuno ruši tu ideju. One rastu na mrtvom drvu, slami, kartonu i poljoprivrednim ostacima koji bi inače bili bačeni. Jednom instalirane, proizvode urode u valovima. Jedna klada ili snop slame može proizvesti kilograme jestivih gljiva više puta godišnje. Rastu brzo, ponekad se povećavajući preko noći i trebaju vrlo malo održavanja, samo sjenu i vlagu, bez gnojiva, bez kopanja, bez klasičnih vrtnih gredica. Ono što ih čini iznimno vrijednima u teškim vremenima je minimalan potreban prostor. Rastu okomito u sjenovitim kutovima ispod drveća ili u neiskorištenim područjima gdje povrće ne uspijeva. Tako se proizvodnja hrane nastavlja čak i kada je zemljište ograničeno ili pretrpano. S nutritivnog stajališta, bukovače nude proteine, vlakna i minerale
koji često nedostaju u dijetama temeljenim samo na uskladištenim žitaricama. Postoji još jedna često zanemarena prednost. One konzumiraju ono što društvo odbacuje. Pale grane, stare kutije, biljni ostaci i piljevina postaju hrana. Kada se resursi smanje, sposobnost pretvaranja otpada u hranu nije luksuz, to je strateška prednost. Sljedeća biljka. Ova biljka hranila je civilizacije mnogo prije nego što je moderna poljoprivreda odlučila da je nepraktična, amarant. Uzgajan i kao lisnata biljka i zbog sjemena, nije usjev s jednom svrhom. 2 prehrambena sustava na istoj stabljici. Tijekom sezone rasta, listovi se beru i konzumiraju kao špinat. Na kraju sezone, biljka proizvodi guste cvatove s tisućama malih sjemenki bogatih proteinima. Amarant uspijeva u ekstremnoj vrućini, gdje većina povrća popušta. Suho tlo ga ne usporava, siromašno tlo ga ne zaustavlja. Jednom kada pusti korijenje, raste visoko i brzo, zasjenjujući tlo i čuvajući vlagu ispod. Možete stalno brati listove bez slabljenja biljke, a kada sjemenke sazriju, čuvaju se godinama bez posebne opreme. To je važno jer preživljavanje ne znači samo kalorije. Riječ je o pouzdanosti. Amarant nudi svježe zelenilo kada se druge biljke muče da prežive i zrna koja se čuvaju dugo nakon što sezona završi. Sjemenke se mogu kuhati cijele, mljeti u brašno ili čuvati netaknute za dugoročnu upotrebu. Listovi su bogati mineralima koji pomažu u sprječavanju deficita kada prehrana postane ograničena. Moderni prehrambeni sustavi favoriziraju usjeve koji zahtijevaju godišnju ponovnu sadnju i konstantan ekstreman unos. Amarant ne. Raste uz minimalnu intervenciju i proizvodi više hrane nego što sugerira njegova veličina. Kada vas jedna biljka hrani 2 puta, i sada i kasnije, to više nije vrtna zanimljivost, već postaje prava imovina za preživljavanje. Sljedeća biljka djeluje delikatno, ali se ponaša kao da je stvorena da izdrži nemar. Poznata kod nas kao fizalis ili jestivi kineski lampion, dio je obitelji rajčica, ali je vrtlari često ignoriraju jer ne nalikuje uobičajenom voću. Umjesto velikih plodova, na vriježi proizvodi stotine malih plodova veličine kuglice umotanih u tanku ljusku poput papira koja ih prirodno štiti. Kada sazriju, plodovi sami padaju na tlo, već zapakirani za skladištenje. Ta ljuska je razlog zašto je ova biljka važna. Omogućuje plodu da ostane svjež tjednima bez hlađenja, bez konzerviranja, bez zamrzavanja, bez električne energije. U teškim vremenima takav sustav ugrađenog očuvanja potpuno mijenja vrijednost jednog usjeva. Jedna biljka može proizvesti nekoliko kilograma slatkih plodova bogatih nutrijentima tijekom duge sezone, često od sredine ljeta do prvog mraza. Ova biljka rješava i drugi problem preživljavanja – kontinuitet. Jednom posađena, pouzdano se sama zasijava. Ako propustite jednu berbu, biljka se sama brine za sljedeću generaciju. Tolerira neredovito zalijevanje, prosječno tlo i nekonzistentnu njegu. Bolje od većine vrtnog voća. Okus se često zanemaruje u planiranju za krizne situacije, ali moral je važan. Pa, ova biljka nudi slatkoću kada šećer i svježe voće postanu rijetki. Može se konzumirati sirova, sušena ili kuhana, a djeca je odmah prepoznaju kao hranu. To nije luksuzni usjev. To je diskretni stabilizator koji nastavlja proizvoditi kada su pažnja i resursi ograničeni. Ovo je korenasto povrće koje većina ljudi nikada nije vidjela, ali koje rješava jedan od najtežih problema sigurnosti hrane, dugoročno skladištenje bez infrastrukture. Crni korijen, poznat i kao crni turovac, raste u obliku dugog i tamnog korijena sličnog crnoj mrkvi. Njegov izgled ga je izbacio iz modernih kuhinja, a to je bila skupa pogreška. Ova biljka se sama skladišti u tlu na duže razdoblje, često duže od 1 godine, bez kvarenja. Za razliku od većine korijenastog povrća koje se mora ubrati i pažljivo uskladištiti, crni korijen, može ostati u zemlji dok ne zatreba. Lagani sloj malča je dovoljan i on čeka. Mraz ga ne oštećuje, hladnoća mu poboljšava okus. Kada prehrambeni sustavi zakažu, sposobnost ostavljanja skrivenih kalorija u tlu, zaštićenih od vremena i nestanka struje, postaje ključna. Raste polako ali sigurno, tolerira slabo tlo, ne traži stalno zalijevanje i privlači vrlo malo štetočina. Ako se ne ubere u prvoj godini, u drugoj godini proizvodi jestive izdanke s okusom sličnim šparogama.
To znači da jedna sadnja može ponuditi hranu kroz više sezona bez dodatnog rada. Ovaj usjev nije spektakularan, ne žuri se, jednostavno ostaje dostupan. Sljedeća biljka već hrani ljude, a da oni to i ne primjećuju. Poznata kod nas kao tušt, tretira se kao korov u većini mjesta. Raste u pukotinama, na stazama, u poremećenom tlu i u zanemarenim kutovima gdje ništa drugo ne preživljava. Ljudi je čupaju bez oklijevanja, ne znajući da eliminiraju jednu od najotpornijih postojećih jestivih biljaka. Tušt uspijeva u vrućini i suši. Kada drugi usjevi venu i više ne proizvode, on se širi još brže. Njegovi debeli i sočni listovi pohranjuju vodu, omogućujući mu da raste kada kiša nestane. Ne zahtijeva gnojiva, planiranje ili, često, čak ni sadnju. Jednom kada se pojavi, agresivno se sam zasijava i vraća se godinu za godinom. S nutritivnog stajališta iznimno je gust. Nudi esencijalne masnoće, minerale i hidrataciju u isto vrijeme. Može se konzumirati sirov, kuhan, ukiseljen ili dodan u juhe. Berba ne slabi biljku, naprotiv, ona odgovara bujnim rastom. Ono što čini tušt tako vrijednim u situacijama preživljavanja, to je dostupnost. Besplatan je, prilagođen terenu, raste tamo gdje je trud ograničen, a pažnja podijeljena. Dok se drugi bore održati u životu krhke usjeve, tušt nastavlja hraniti svakoga tko prepozna njegovu vrijednost. Hrana koja se pojavljuje sama, bez dopuštenja ili troška, nije slučajna. To je prilika skrivena na vidiku. Pa, većina ljudi vjeruje da je kelj godišnja borba. Posadite ga, štitite ga, gledate kako cvjeta ili umire. Višegodišnji kelj opovrgava ovaj ciklus. To nije kelj uzgojen iz sjemena, to je dugovječna prehrambena biljka koja proizvodi listove godinu za godinom bez kretanja iz početka. Jednom utvrđen, ne žuri s cvatnjom i ne urušava se nakon jedne sezone. Kontinuirano berete listove, a biljka odgovara proizvodeći još više. Hladnoća ga ne zaustavlja. U blagim klimama raste tijekom zime. U hladnim područjima privremeno se povlači i vraća kada se uvjeti poprave. Nema potrebe za godišnjom ponovnom sadnjom. Bez plitica za rasad, bez pripreme gredica, biljka jednostavno ostaje. Višegodišnji kelj raste i u polusjeni. Tolerira slabo tlo i otporan je na mnoge štetočine koje napadaju jednogodišnje zelenilo. Može se razmnožavati reznicama, što znači da jedna biljka postaje više njih bez kupnje novog sjemena. To potpuno mijenja prehrambenu sigurnost na razini kućanstva. Svježe zelenilo je često prvo, koje nestaje u razdobljima nestašice. Kelj eliminira taj pritisak. Kada je vrt tih, a police prazne, imati pouzdano zelenilo koje ne traži pažnju postaje mnogo više od prednosti. Postaje dosljednost. Ova biljka ne impresionira brzo, polako stječe povjerenje, a zatim nastavlja reproducirati. Evo ih, 8 biljaka koje tiho rade za vas, nudeći prehranu i otpornost kada konvencionalni usjevi zakažu. Nisu obično vrtno povrće, već resursi za preživljavanje, dugovječni, s niskim održavanjem i često zanemareni. Počni malim koracima. Odaberi 2 ili 3 koje odgovaraju tvom vrtu i klimi i podijeli ovaj materijal s nekim tko treba vidjeti da je skriveno obilje već nadohvat ruke. Pa, pretplati se ako želiš više strategija i ostavi komentar ispod, podijeli s nama svoje iskustvo. Hvala na gledanju i vidimo se s veseljem sljedeći put.